na bijelo, za žmin. Da. To je Barbana, 14 km do Labina, 27. Inače, ovdje baš i nema nekih mjesta gdje se može nešto, makar mi nismo našli nešto dobro pojesti. Stvarno teško, van sezone pogotovo. U sezoni nismo pokušali. Pa prije 30 godina je bilo sasvim druga priča, bilo je domaćih restorana jako kvalitetnih. Samo tu u Žminju je bilo troje okolica Žminja, ali to je sve propalo, sve više nema domaćih pravih hrana. Da, osim evo pizza se može dobro pojesti u ovoj pizzeriji gdje je. To je jedina pizzerija za sad što smo mi našli, koliko smo jeli, da je stvarno za sada najbolje. Vodi, je li tako? Da. Stvarno je dobro. Ne znam, kod ovih drugih ili nismo imali sreće znati naručiti kako treba, pa je sva neka čudna. Mada sumnjam, jer ovdje koji god čovjek naruči, sad ćemo još malo proći pored nje, je dobra. Tu je nekad bila dobra roštarija sa domaćim kvascama i lombardom. Ovdje je mini mikro cvjećarna. Gospodar je umro. I proti. Sad je tamo, ne znam šta je tamo, kafe bar. A ovo je znači pizzerija Orhideja, gdje se jede dobra pizza. Da. Šta je, muzi koju pizzu? Ma već kad pričamo o tome, a gladni smo, mogli bi jednu, a? Što im je velika i... Da, mogli bi jednu naručiti da idem po njoj. Tu je Sajam. Dobar dan. Jednu miješanu picu bih došao za kad bi bila gotova. More, dobro. Hvala, čao. Znači 15 minuta. I evo ga, pizza je tu. Sad se žurimo doma, jesti picu da se ne ohladi. I evo je, to je obična miješana pizza. Izrezana na dijelove. Dobar tek. Hvala na gledanju. Do sljedećeg videa. Mi sad imamo posla. I evo mene na Google Maps da vam pokažem gdje se nalazi pizzerija. Zove se Orhideja. Znači pizzerija Orhideja upišemo. To je točan naziv. I evo je. Dakle, u samom centru Žmina. Evo, probat ćemo vidjeti Street View, da li može, ne može. Nekim čudom auto od Google nije snimio poziciju. Međutim, imamo fotografije. Već kad smo kod, evo vidim picu, kad smo kod pice, htjela bi reći jedan problem koji meni stvara pica. Ako stvara i vama, htjela bi da to podijelite sa mnom ako znate razloge. Dakle, neutaživa žeđ. Što god se popije, poslije nje, makar ja i suprug, ne možemo utažiti žeđ. Dakle, problemi nakon što se pojede pica. Što god da se popije, opet smo željni. Ne znam da li imate i vi iste probleme. A ako znate o čemu se radi, kako riješiti to, molim vas da mi to napišete u komentarima. Pa da podijelimo iskustva. Hvala na gledanju. Do sljedećeg videa. Lijep pozdrav.